Hvalimo tebe, Gospodinu, priznajemo. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče svojim učenicima, hoće li tko za mnom, neka se odreče samoga sebe, neka ide za mnom. Neka danomic uzima križ svoj, neka ide za mnom. Ko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. Ako izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. A što koristi čovjek ako sad svijet zadobija samog sebe, izgubi ili sebi naudi? Ko se posljedi mene, mojih riječi, to god se sa svim čovječe posljediti kad dođe u slavi svojoj i svih anđela svojih. Riječ Gospodnja. Hvala tebi, Kriste. Yeah.